Dobro došli u selo Kučiće, skriveno među brdima Kaknja, mjesto gdje vrijeme teče sporije, a tradicija i običaji godinama čuvaju dušu sela. Kučići možda nisu veliko selo, ali svaka njiva i staza i kuća pričaju priču o ljudima, njihovoj vjeri, upornosti i povezanosti sa prirodom. Kroz šume, padine, livade i rijeku otkrivamo svijet u kojem prošlost i sadašnjost žive zajedno, kroz ljude, običaje i tradiciju. Danas ćemo zajedno zakoračiti u taj svijet i otkriti zašto Kučići, iako mali, nose bogatu priču o opstanku i zajedništvu. Selo Kučići smješteno je u dolini, ali se nalazi i na znatnoj visini, blago nagnuto prema rijeci. Od grada Kaknja udaljeno je 11 km. Brdo Kičevo ga dijeli od Mramora na jugu, a sjever doline zatvaraju bregovi hrastovi. Put i Borovački potok, pritoka Ribnice, odvajaju selo od Bijelih voda na istoku, dok Borovički vrh i Borovačko brdo na desnoj strani potoka dijele selo od Zenice. Sa gornje strane sela prolazi stara kaldrma koja vodi iz Bijelih voda prema Konđilu, svjedok starih vremena i nekadašnjih puteva kojim su prolazili ljudi i stoka. U Kučićima ima više česama, u gornjem selu nalazi se voda, za selom su Liščice i Potkičevnica, a najdoljna česma se zove Čačuka. Voda sa svih česama skuplja se i otiče kao ljuti potok u Ribnicu. Njive i čajre uglavnom su pod selom i zovu se duge njive, rijeke, ravnice, Grahovišće, Potkičevnica, Selišće i Kaurovine, dok se ispod nalaze pored rijeke i Kičeve, gdje ima i šume koji pružaju sklonište stoci i mjestu za skupljanje drva. Sredinom sela prolazi put, a kuće su raspoređene oko njega. Između gornjeg i donjeg sela postoji put koji spaja oba dijela. U gornjem selu nalaze se 2 kuće Cvijića, 3 kuće Karajlija, 1 kuća Ganića, 1 kuća Hodžića, 3 kuće Terzića, 6 kuća Muflizovića i 1 kuća Hasagića. U donjem selu su 3 kuće Karalija, 2 kuće Hardauša, 1 kuća Stabančića. Cvijići su pravoslavci, dok su svi ostali muslimani. Ovo su podaci iz Visočke nahije. Stanovništvo sela dolazi iz različitih krajeva i nosi svoje priče. Terzići su starosjedioci sela, dok su Muflizovići također starosjedioci i ranije su se zvali Muhedinovići. Njihov djed je dobio nadimak Mufliz jer je kao dijete radio kod Delibaše, a kada je opsovao volu uho, bio je otjeran sa njive. Hadžići su doseljenici odnekud i ranije su se zvali Derlići, dok su Hardauši ranije bili poznati kao Subašići, a porijeklo im nije poznato. Hasagići su doselili prije 28 godina iz Bičera. Cvijići potječu iz Krajine i u rodu su sa Petrovićima iz Bijelih voda. Život u Kučićima odvija se polako i prirodno, u skladu sa godišnjim dobima.
Ljudi ovdje još uvijek obrađuju zemlju, sade voće i povrće, brinu se o stoci i pčelama. Starije generacije prenose iskustvo i znanje mlađima, uče ih kada sijati i žeti, kako čuvati njive i prepoznati vrijeme. Selo je i dalje mjesto gdje se svakodnevni život povezuje sa prirodom, gdje dan započinje zvukom pjetla, a završava uz miris ognjišta i zvuk rijeke u dolini. Vjera u kućićima je tiha ali snažna nit koja povezuje ljude. Džamija nije samo mjesto molitve, nego i okupljanja, razgovora, razmjene savjeta i zajedničkih odluka. Posebno su značajni trenuci kada neko odlazi na hadž. To je događaj koji ujedinjuje sve generacije i podsjeća na tradiciju i vjeru. Čak i u svakodnevnim aktivnostima, od polja do kuće, prisutna je ta svijest o zajednici i poštovanju prema tradiciji. Mnogi mještani rade u gradovima, posebno u Kaknju, gdje su fabrike i rudnici nudili posao generacijama. Ipak selo nikada nisu zaboravili. Kuća na brdu, njiva, voćnjak i staze oko sela ostaju mjesto povratka i smiraja, gdje se obavlja veza sa prirodom i precima. Kućići su preživjeli mnoge izazove, teške zime, oskudnicu, probleme sa vodom i putom. Ipak zajedništvo i upornost ljudi održalo je selo kroz decenije. Kada bi neko bio u nevolji, komšije su pomagale bez razmišljanja. Taj osjećaj solidarnosti i danas je prisutan, čini selo posebnim i čuva njegov identitet. Priroda oko sela je posebno bogata i mirna. Šume, livade i brda čuvaju tragove prošlih vremena. Proljeće oživi selo bojama i radom, ljeto donese život van kuća, jesen smirenje i pripremu za zimu, dok zima vraća ljude unutra. U kućićima svaka kuća, njiva, staza i česma ima svoju priču. Svaka generacija ostavlja svoj trag bilo u stablu posađenom ispred kuće, u zidu podignutom vlastitim rukama ili u pričama koje se prenose djeci i unucima. I baš u tim pričama leži prava historija sela, ona koja se ne zapisuje u knjigama, ali živi u ljudima i svakodnevnom životu. Selo Kućići nije veliko, ali njihov život, tradicija, ljudi koji ga nastanjuju, čine ga posebnim. Svaki korak kroz selo, svaki razgovor sa mještanima, svaka staza i potok pričaju priču o borbi, opstanku i zajedništvu. I upravo ta priča, isprepletena sa prirodom i prošlim generacijama, čini Kućiće mjestom koje vrijedi posjetiti, osjetiti i pamtiti. Prema popisu stanovništva iz 1971. godine u selu je živjelo 335 stanovnika. Prema popisu stanovništva iz 1981. godine u selu je živjelo 385 stanovnika. Prema popisu stanovništva iz 1991. godine u selu je živjelo 472 stanovnika. Prema zadnjem popisu iz 2013. godine u selu je živjelo 380 stanovnika. Selo Kućići podsjeća nas da prava vrijednost ne leži u veličini mjesta, nego u zajedništvu, tradiciji i sjećanju koje ljudi njeguju. I dok rijeka teče kroz dolinu i sunce zalazi iza brda, Kućići ostaju mjesto gdje prošlost i sadašnjost žive zajedno, mirno, tiho, ali snažno. Ako vam se svidjela ova priča, ne zaboravite zapratiti moj kanal Amel Beširević Bih.
lajkajte, dijelite i komentarišite video.